Može? Da. Trebala biti sada jubilarna 20. božićna priča, međutim, radi ovih mjera i radi te bolesti, još ne znamo kada će biti, da li će biti, vidjet ćemo. Mislili smo i kako smo i prošlu godinu krenuli 1.7. kitit, ovu godinu smo to malo počeli od 1.9. dva mjeseca kasnije i tako da smo i uspjeli okititi sa 4 milijuna žarulica. Međutim, strah kako će biti situacija, a ne mogu napraviti to da ništa ne postavim jer ne zna se šta će biti.